Lijep pozdrav. Našla sam dvije burde plus. Jedna je iz 2015. Jedna je iz 2018. Pa kontam kad već snimam ovako ove kratke za redom, da snimim i ove dvije burde. Imam još neki starih na vas dan, ali reko, pošto su ovi burda plus, oni uvijek za nas malo ponašnije imaju ljepših šnitova. I ovako. Znači, veličine su od 44 do 52 ili u malim, za naš malo malehne ljude, od 22 do 26. 19 novih modela i oni otprilike izgledaju ovako. Dobro, sad možete ako baš ovako. Ja sam pregledala i mogu vam reći da dvije, tri su malo neobičnije i sviđaju mi se, kao recimo ova haljina. Neću opet puno ništa pričat, znači vidite sami. I ova haljina je lijepa. Interesantna je ova košulja. I ovo su ti modele. Znači, to bi bilo to od modela. I sad ćemo to malo da prelistamo. Ovdje ništa nema puno slika, nema ništa, nešto sad ekstra objašnjenja, slika. Tako da nema se šta puno nešto ni pričat. Sve ove modele možete i na burda stranici, znači sami sebi da nađete i da uzmete svaki zasebno da ga kupite. Kod nas se kreću cijene oko 4 eura pa nadalje. Znači, jedino gdje baš sve vidite modele je ovdje na ovoj stranici i na onoj gdje su šnitovi. Znači, ko nije vidio, evo ga još jednom kratko. I to vam je Borda Plus za 2015. za ljeto. Lijep pozdrav, do sljedećeg videa.